الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد أبدا سرمدا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Salavat i selam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj porodici, vrlima, sahabima. Gospodaru, tebe hvalimo sve dok tvoje zadovoljstvo ne dobijemo. Kada tvoje zadovoljstvo dobijemo, još više te hvalimo, jer znamo da imamo vječnu sreću kod tebe. Molimo te najvećim imenom tvojim da nas počastiš džennetom i svakim dijelom koje približava džennetu, da nam otvoriš prilike u vremenu da se tebi približavamo. U jednom od najpoznatijih hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on Božji poslanik je rekao: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, "falyukrim dayfahu." Neka počasti svoga gosta. Hvala dragome Bogu, mi kao muslimani, muslimanke čuvamo taj običaj i čuvamo taj pristup životu. Možemo kazati da je sastavni dio našeg pristupa životu jeste da uvijek lijepo dočekamo gosta, na lijep način da se prema njemu ophodimo, da gledamo da uđe sretan kod nas, da bude zadovoljan u našem društvu i da kada ode od nas govori kako je samo najbolje vidio kod tih ljudi koji vjeruju u dragoga Boga i vjeruju u poslanika. Naravno, kada govorimo o gostima, čak ono što iznesemo pred naše goste, ako to činimo radi gospodara i ako to činimo da primijenimo ovaj sunnet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda imamo nagradu sadake, kao da smo dali sadaku jer smo počastili svoga gosta. Također, u vremenu ima koje nam gospodar daje, imamo gosta, pa su mubarek noći nama gost koji nam dođe. Između nas i mjeseca Ramazana je manje od 30 dana. I hvala dragome Bogu koji nas je počastio da se približimo ovom najdražijem gostu u vremenu. U godini nema ljepšega mjeseca, nema beričetnijeg prostora, vremenskog prostora od mubarek mjeseca Ramazana. I zato već sada mi pripremamo se za doček ovog mubare gosta i razmišljamo kako da ga dočekamo na način kako to čine vjernici i vjernice. Kada govorimo o Ramazanu kao gostu, mi se sjećamo Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je inače izgarao u tome da čini dobro. Izgarao u tome da poziva ljude dobro. Izgarao u tome da što više vremena provede učeći riječi svoga gospodara, stojeći u namazu, uživajući u tim trenucima, kako smo rekli, kada se odmarao od ovih dunjalučkih relacija. Jer dunjalučke, ovo svjetske, materijalne relacije jednostavno opterete čovjeka. Pripremati se za Ramazan, evo u ovim danima koji su prije nas, možda kao ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, moramo sebi nekako podcrtati tu misao da svi Božji poslanici od Adema alejhi selam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su nas učili ozbiljnom pristupu životu, cijelome životu. I cijela godina je ta koju mi pažljivo planiramo, gledamo kada ćemo nešto uraditi, kada ćemo se odmarati, kada ćemo biti s porodicom, kada ćemo raditi, kada ćemo... Dakle, sve ono što su sadržaj našeg života, gledamo da napravimo neki plan na koji način se nosite sa tim. Jedne prilike sam razgovarao sa čovjekom od kojeg se očekuje da vodi druge ljude. Pitam ga: kakav je tvoj plan za sljedećih godinu dana, dvije, pet? Šta je to što si ti planirao? Na stranu tvoj posao, na stranu ono što imaš kao profesionalnu, da kažemo, dužnost, iako i svoju profesiju i svoj posao možeš doživljavati kao misiju. On mi je kazao: ja jednostavno tako ne funkcioniram. Onda sam se zaista zabrinuo. Jer kako može osoba koja hoće da ostvari se u zadovoljstvu gospodara, živjeti svoj dan koji mu je gospodar poklonio, a nemati plan za taj dan, šta će uraditi? Nemati plan za tu sedmicu, šta će uraditi? Pa možda neće sve, nešto će prijeći u sljedeću sedmicu. Međutim, čovjek mora planirati. Pitao sam ga: šta misliš o rečenici, mi nikada ne planiramo neuspjeh, nego jednostavno ne uspijemo u planiranju? On je kazao: ne razumijem.
Pazite, to je rečenica koja jednostavno odzvanja u duši svakog vjernika i vjernice. Jer je to u biti ono u ala asri, innel insana lafi husr. Tako mi vremena, zaista je svaki čovjek na gubitku. Zašto? Illa ladina amenu u amilu salihat. Osim onih koji vjeruju i dobra djela čini. Odnosno, oni koji planiraju kako će to dobro djelo učiniti. Da bi se realiziralo dobro djelo, neophodno je vrijeme i energija, nekada i novac, nekada i prostor, nekada... I zato, kada se pripremamo, evo, prema hadisu Božijeg poslanika, onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Šta to znači neka počasti gosta? Ramazan već je počašćen tvojim i mojim razmišljanjem o onome što možemo učiniti u Ramazanu. I već tada počinjemo dobijati nagradu. Nanijetimo, namjerimo, usmjerimo jel, intenciju svoga srca, želim postiti Ramazan. Ako me gospodar uzme sebi i preselim, imam nagradu kao da sam postio, jer imam nagradu za ono što sam namjeravao učiniti. Prema nagradi dobijam, prema namjeri dobijam nagradu. Također, kojim sadržajima ću ispuniti Ramazan? Napišem sebi ono što mi je bitno da u Ramazanu bude prisutno. Želim ojačati svoju vezu u namazu sa gospodarom. Želim biti prisutniji u namazu. Kad stanem, ne na dobrovoljne samo namaze, poput teravih namaze, nego kad sam na dnevnim namazima, želim biti prisutniji. Ako sam učio kraće sure, učit ću jednu te istu suru dva puta. Da sebi kažem, otmi sebe od ovoga što te melje, što te uzima. Vrati se svome gospodaru i odmori se. Posvjetit ću se Kur'anu. Ako sam učio stranicu dvije, učit ću pet. Ako sam učio džuz, učit ću dva. Ako sam učio tri, učit ću pet. Ako imam priliku da to činim. Da bi na taj način čovjek se pripremio za ono što ga čeka u mjesecu Ramazanu. Sadržaj Ramazana su oni o kojima sada razmišljamo ovih 30 dana pred Ramazan. Pa razmišljamo o svome namazu, pa razmišljamo o Kur'anu, pa razmišljamo o sadaki koja se umnogostručuje u mjesecu Ramazanu. Svaka sadaka koju damo ima kod gospodara veću nagradu nego izvan Ramazana jer je to poseban dio naše godine i poseban dio našeg života. Mjesec koji je Allah uzdigao Kur'anom, održavanje rodbinskih veza, dova i razmišljanje o potlačenima, onim koji su obespravljeni. Svi ti sadržaji koje imamo. Učit ću dovu da mi gospodar daruje da u svome životu uvijek budem koristan. A kada ne mogu više da budem koristan, da me gospodar uzme, da ne bi bio ne dao Bog na štetu ljudi. I kada posmatramo ovu pripremu koju vjernik i vjernica imaju za Ramazan, vjerujte da od te pripreme zavisi koliko ćemo uspješni biti u Ramazanu. Ne znači da sve ono što smo sebi pribilježili da ćemo i realizirati. Međutim, već kada smo pribilježili, znači da nas je Allah počastio, nadahnuo, da smo već sebi pribilježili, želim da posjetim toliko i toliko dragih insana u Ramazanu. Želim pripremiti iftar za drage ljude, da za mojom sofrom budu čestiti ljudi. Kada posmatram umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, upravo ova dimenzija duhovnosti koju imamo u hadisu Rasulullaha, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. I dimenzija planiranja je nešto što u ovim danima pred Mubarek mjesec Ramazan posebno trebamo imati na umu. Molim gospodara da nas pomogne u ovome, da nas počasti da budemo istinski vjernici i da nas zaštiti od svega od čega on milostivi štiti iskrene i čestite robove svoje. Amin. Arhamar Rahimin.